Halo Veličasni. Naši svećenici odgovaraju na pitanja iz svakodnevnog vjerničkog života i prije nego ih postavite. Petkom u 8:10. Novi obred vjenčanja izostavlja dakle prisegu mladenaca na križ. A uobičajeno je da na desnu ruku ide zaručnički prsten, a na lijevu ruku ide vjenčani prsten. Tako da evo, to je nekakva razlika između prstenova. Nekada kada su zaručnici ili još uvijek se mogu staviti zaruke, zaručnici su već prilikom zaruka nosili zapravo zaručničko prstenje. Onda da se pokaže razlika da su samo zaručeni, kako se to zovu, burme, jel? Vjenčani prsteni su nosili na desnoj ruci, a nakon vjenčanja su stavili na lijevu ruku. Redovnice koje u svojim redovničkim pravilima imaju da nose prsten kao znak zaručništva s Kristom, nose prsten na desnoj ruci. Biskup nosi prsten na desnoj ruci jer on označava zaručništvo crkve i Isusa Krista.